Oko 3200 eura vrijedna je donacija osnovnih kućnih potrepština od strane mladeži Hrvatske demokratske zajednice, a koja je predana socijalnoj samoposluzi. Ideja, odnosno inicijativa, dolazi iz te neke naše želje da pomognemo. Dakle, kako ste i sami rekli, dolazi vrijeme darivanja i da uvijek postoje oni koji su u potrebi, a s obzirom da smo mi kao jedna demokršćanska zajednica u sve ovo uključeni, dakle jednostavno želja je, došlo je sve iz te želje za pomoć. Da je donacija od velike važnosti potvrđuje i činjenica kako se u samoposluzi skrbe za 466 obitelji iz grada i okolice. Cijelo smo vrijeme neumorno radili na tome i ovo što se vidi u pozadini, dakle to možemo prikazati kao zapravo plod tog našeg rada. I kao temeljni ogranak dogovorili smo se svake sljedeće godine u 10. mjesecu organizirati zabave humanitarnog karaktera poput ove, dakle, jer uvijek ima onih koji su u potrebi, a mi kao jedna zajednica, dakle, najmanje što možemo napraviti je pomoći nekome. Donaciju planiraju nastaviti i sljedeće godine. Socijalna samoposluga naša, evo, djeluje treću godinu i sigurno da kroz sve to vrijeme, evo, nastavimo, dakle, prepoznati u onima koji dolaze, dakle, svoju braću i sestre koji su potrebni svake naše pomoći. Evo, kroz tri godine, dakle, nastavimo svima njima u nekom dijelu, dakle, onim mogućnosti koje možemo, dakle, pomoći im. Da nemamo, evo, i ovakve vrste pomoći, dakle, donacija naših, sigurno u tom svom nekom pozivu ne bi mogli, dakle, uspjeti. Tako da uvijek nekako prilika zahvaliti svima onima koji sudjeluju u našem radu. Donirano je dovoljno namirnica za 2 do 3 mjeseca rada samoposluge, kaže, čime će biti dovoljno potrepština za sve obitelji, barem do kraja godine. Nama je drago da je upravo ovaj temeljni ogranak HDZ-a ove godine humanitarnu zabavu i sav prihod sa te humanitarne zabave namijenio za rad naše socijalne samoposluge. Drago mi je da imaju taj neki osjećaj, dakle, za potrebite, ne mora to biti sljedeće godine za našu socijalnu samoposlugu, ali evo, bilo u koju svrhu ode taj pomoć, ta donacija, a da se tiče, evo, potrebi, da li je to karita, da li je to pučka kuhinja ili neka druga stvar, dakle, isto je, dakle, vrijedno svake pohvale i na tome zahvaljujemo.